Dobrý večer, jsem Zoran Šprajc, začíná RTL Direct. Da, shvatili ste, u ovoj kući će se u buduće malo češće čuti češki. Naime, naša TV kuća RTL Hrvatska prodana je kompaniji CME, Central European Media Enterprises, čiji je vlasnik PPF grupa iz Češke. Inače, jedna od najvećih investicijskih grupa na svijetu, brat bratu teška oko 40 milijardi eura. Našem dosadašnjem vlasniku RTL grupi iz Njemačke, PPF će za ovu transakciju isplatiti 50 milijuna eura, što isto lijepi novac za hrvatsko tržište, osobito za naše medijsko tržište, što opet znači da smo do sad dobro radili, a tako ćemo i u buduće. Novi vlasnik osigurao je i dugoročna prava na zadržavanje i korištenje RTL-ovog brenda, dakle i dalje ćemo se zvati RTL i dalje će naš mikrofon biti žuti mikrofon.